Znači radi se o prometnoj nesreći sa povrijeđenim osobama gdje su uključene znači sve hitne službe. Ovo se radi znači o simulaciji prometne nesreće. Izlazak na mjesto događaja hitnih službi, znači svi vi koji ste vidjeli ili ste bili svjedoci nezgode, dužni ste pozvati znači policiju, hitnu pomoć, vatrogasce. Na mjesto događaja kad policijski službenici dođu, znači prikupljaju saznanja, znači skidaju tragove, obavljaju razgovore. Pošto se radi o prometnoj nesreći gdje ima povrijeđenih osoba, mjesto događaja se osigurava na način da se cesta zatvori kao što je tu i prikazano. Dolazak znači ostalih hitnih službi koji priskaču znači u pomoć. Predstavnici hitne pomoći pružaju određenima pomoć. Policijski službenici rade očevid. Očevid je u tijeku, znači druga služba koja dolazi na mjesto događaja je DVD, predstavnik DVD-a. Znači DVD upada na mjesto prometne nezgode. DVD priprema alat za pomaganje za vađenje unesrećenih iz vozila. Onda je to strašno. Ovi će sad da ih pokriće i nečim pa će rezati rog. Aha, onda ih vadite. Dobro. Škarama režu vozilo, otpadaju vrata. Prije samog resanja, znači treba unesrećene pokriti radi stakla koje se razvije prilikom rezanja. Ali ne, neko iz Crvenog križa će nam ovdje pomoći, a da tehničar pogleda za dalje. Janek iz Crvenog križa, Janek nam dođe. Samo. Pomozi ove ekipi hitne pomoći da je tehničar pomoći. Ali ne, ima onda pomoći. Pogledanje. Samo za nogu. Dakle, ekipa hitne pomoći je stigla i uz pomoć mladeži Crvenog križa zbrinjavaju ozlijeđene. Evo upravo organiziraju osobu prisutnu stanju pa radu za telu.
kontra. A treba ga udariti. Treba ga udariti, alo. Ajde, diži, ajde. Evo upravo se uključuju građani u akciju zbrinjavanja i pomaganja više pomoći, što je jako dobro. Ovdje imamo djevojku sa prijelomom podlaknice koju zdravstveni tehničar i pomoći vlada zbrinjavanja. Evo, to je upravo snimog automobila. U automobilu se nalazi osoba kod koje sumnjamo na ozljedu kralježnice. To se desilo prometna, dva auta su se udarila, vidiš, sad im pomažu, hitna, policajci, advokati, vidiš. Znači, kad je hitna i vatrogasci, kad su završili svoj dio posla, kad su nesrećeni prirodi, policija radi očevid prometne nesreće. Mole se svi svjedoci koji su vidjeli nezgodu da ostanu na mjestu događaja, jer svako saznanje o nesreći, način na koji se dogodio je vrlo bitan, pošto se radi o nezgodi sa teškim posljedicama. Tijek očevida je na način da se fiksiraju svi radovi koji na mjestu događaja, na način da se postave brojevi, čisti se fotografiraju, sudionici koji su bili u prometnoj nesreći ukoliko su u stanju da mogu napraviti, mogu se alkotestirati, znači alkotestiranje vozača, prikupljaju se znači obavijesti o svim sudionicima prometne nesreće, dužnosti vozača ako prometne nesreće da ne smije konzumirati alkohol. Znači, vatrogasci su završili, spremaju alat, možete pogledati ovdje. Alat s kojima raspolaže DVD Županja za takve prometne nezgode. Samo neko da mu pridrži vrata. Odlično, može. Malo daske samo. Uzme ruču. Aj molim vas samo. Povucite gore. Ne, dok ne iznesemo.
Može dalje. Srednji. I dovoljno nam je samo jedan. Samo jedan. Može, da, može i tako da da. Bravo, dobro je bilo. Znaš šta, nismo sad onaj pregled, sve to. Zoran. Nemam pojma kužiš ili ima ili nema, ali boli mi Johnny neki. Okej, to je to, može gotovo. Spusti. Zorane, može pljesak jedan, mislim, aplauz jedan. Sad ćemo te voditi. Kad su svi unesrećeni klinuti policija nastavlja sa daljnjim sakupljenjem očevida. Biraju se tragovi sa rednim brojevima koji označavaju smjer kretanja, znači označavaju vozilo, sve se fotografira, prikupljaju se ostala saznanja koja mogu biti jako bitna vezano za nastanak prometne nesreće. Sve se izuzima, svi mogući dokazi se znači evidentiraju i radi se znači daljnji dio očevida.
Obilježavaju se tragovi krhotina, jer na temelju njih može se utvrditi znači sastanak, odnosno brzina koja se kretalo vozilo. Dobro, to je to.